Iskren pozdrav, poštovani prijatelji. Radujem se što danas možemo opet otvoriti ispred naših očiju knjigu nad knjigama. Što možemo nastaviti naše redovno biblijsko proučavanje. Velika je to privilegija i čovjek ima posebnu čast kada može stati pred Bogom, pred njegovom istinom i reći: Gospode, spreman sam slušati. Uči me, Gospode, želim te proslaviti u svemu što činim, u svemu što radim. Tri prijatelji, stali smo u 9. poglavlju Ivanovog evanđelja. Znate, prošli put da Isus u 8. poglavlju razgovara sa ljudima koji se nalaze u hramu. S onim ljudima koji u hramu razmišljaju, razgovaraju. Oni ljudi koji u hramu na neki način došli su da imaju zajedništvo sa Bogom, a Isus gleda kako je svećenstvo daleko od Boga, dok su za vreme blagdana, posebnog blagdana u židovskom narodu, a to je bio blagdan osvjetljavanja hrama, kada su palili 4 velika svjetla, kada su se sjećali tog velikog događaja kada je Bog vodio svoj narod kroz pustinju. Bog u tim trenucima progovara u hramu kroz Isusa Krista i kaže: ja sam svjetlo svijeta. To što ste nekada slavili, to sam bio ja. A danas u 9. poglavlju Isus ide dalje. Isus razgovara sa jednim siromašnim, čovjekom. Čitamo danas u 9. poglavlju, kaže: i prolazeći vidje čovjeka slijepa od rođenja. Njegovi ga učenici upitaju: učitelju, tko je sagrešio, ovaj ili njegovi roditelji, da se rodio slijep? Isus razgovara sa svojim učenicima i kaže njima u odgovoru: ni on ne sagreši, niti njegovi roditelji, nego da se objave djela Gospodnje. Pogledajte, Isus ovdje kaže: kad je prolazio, vidje slijepog čovjeka. S njim su bili njegovi učenici isto tako. Isus je vidio čovjeka u potrebi, a njegovi su učenici vidjeli čovjeka koji je bio problem u društvu. Isus je vidio čovjek koji ima potrebe od pomoći, a njegovi su učenici vidjeli teološki problem. Vrlo interesantno. I učenici pitaju: a tko je sagrešio, on ili njegovi roditelji? Nije uzalud da su učenici pitali i da je njihov nastup takav. Moramo biti svjesni da to je jedno društvo koje je projeciralo u drugom čovjeku da se uvijek vidi nekakav problem. Židovi su bili daleko od Boga, svećenstvo je bilo daleko od Boga, ali da bi oni pokazali da su bolji od drugih, morali su druge uvijek ocrniti. I zato su Židovi u svojim teološkim naobrazbama razvijali ideje da oni koji su bolesni, ti ljudi moraju biti posebno grešni. Da oni koji su slijepi, oni koji su siromašni, ti ljudi uvijek imaju problem sa Bogom. I učenici, jer su bili dio toga društva, reagiraju onako kako društvo je formiralo njihov um i njihovo razmišljanje. I Isus kaže: niti on je sagrešio, niti njegovi roditelji. Isus nije rekao ovdje da roditelji od tog čovjeka nisu grešni. Isus nije rekao niti da taj čovjek nije grešan, nego Isus je htio razdvojiti da uvijek ne mora značiti kada je čovjek bolestan da uzrok toga je grijeh. Mi znamo da radi pada u Edemskom vrtu sva ljudska rasa ima poveznicu sa grijehom i grijeh je uzrok svega onoga što ne valja. Ali ne znači da određeni čovjek kada se nalazi u nekoj bolesti, da taj čovjek posebno mora da je posebno grešan
puno grešnije od drugih ljudi i zato on se nalazi u tom problemu. Mi znamo da kada čitamo knjiga o Jobu, da grijeh nije bio razlog zbog kojih je Job došao u problemu. Mi sada gledajući ovaj tekst, gledamo kako učenici razmišljaju. Razmišljaju tako da farizeji su u tom vremenu počeli naučavati da dijete dok je u majčinoj utrobi može počiniti grijeh. Grci su razmišljali da duša postoji prije nego što je čovjek došao na zemlji, da duša može sagrešiti tamo negdje još dok nije bila utelovljena. A Isus kaže kakva glupost. Niti je on sagrešio, čovjek ne može da sagreši u utrobi svoje majke, niti duša može da sagreši tamo negdje daleko, nego kaže da se objave djela gospodnja, zbog toga je ovaj čovjek slijep. Isus nadalje nastavlja svoj razgovor i u svome razgovoru on kaže: meni valja raditi dijela onoga koji me je poslao, dok je dan, dolazi noć kada nitko neće moći raditi. Dok sam na svijetu, svjetlo sam svijeta, a reče to da bi mogao obznaniti da on je sin Božji. I kaže, dok sam na svijetu, svjetlo sam svijeta. Kad reče to, pljune na zemlju, načini blato od sline, pomaza blatom sljepčeve oči i reče mu, idi, operi se u ribnjak Siloam, što znači poslan, ode dakle, opre se i vrati se gledajući. A susjedi i svi oni koji su ga prije gledali i poznavali, rekoše, nije li ovaj onaj koji je sjedio i prosio? Jedni rekoše, jeste, on je, a drugi nije, nego mu je sličan. A on odgovori, ja sam. Pogledajte, Isus sada konkretno pomaže tom čovjeku. Vjerovanje da je bilo jako puno slepaca u tom vremenu, bilo je. Ljudi su bili slijepi zato što je bilo veliko siromaštvo, zato što je bilo puno prašine, zato što je bilo puno bakterija i nečistoće, ljudi nisu živjeli u dobrim higijenskim uvjetima. I zbog toga mnoštvo ljudi je bilo slijepih. Isus kaže tom čovjeku, ja sam svjetlo ovoga svijeta. Zamislite, taj čovjek kada se probudio tog jutra, za njega taj dan je bio onaj isti dan mizerije, monotonije. Nije ni sanjao da će Bog doći i promijenit će njegov život. Taj čovjek je bio negdje ispred hrama, sjedio je, tražio je milostinju, bio je ponižen, odbačen, popljuvan. I Isus dolazi kod njega i kaže, ja sam svjetlo svijeta. Nemojte zaboraviti, u 8. poglavlju Isus izgovara te riječi, ja sam svjetlo svijeta, među religioznim ljudima u riznici, to je u drugom dvorištu hrama, a sada on izlazi van iz tog dvorišta i dolazi van hrama i kaže, ja sam svjetlo svijeta. Ja svjetlim u hramu, unutra, ja svjetlim van iz hrama. A učenici gledaju i kažu, a tko je zaista kriv što je on slijep? A Isus kaže, nije bit tko je kriv, nego postoji rješenje. Pljunuo je na zemlju, namazao ga je po očima i rekao, operi se. I čovjek je progledao. Teolozi danas raspravljaju, pišu knjige zašto Isus pljunuo, pa kakvo je to blato bilo. Ali ovdje nije poanta u tome zašto je on pljunuo i napravio blato i stavio mu na oči. Ovdje je poanta u tome da Isus može otvoriti oči slijepom čovjeku. Danas postoje dvije kategorije slijepaca. Jedna kategorija je ona tjelesno slijepih ljudi, a druga je kategorija onih koji su duhovno slijepi. Isus kao da želi reći,
Ja kao svjetlo svijeta došao sam otvoriti oči svakom čovjeku. Najopasnije je, kao što je rekla Helen Keller, najopasnije je kada čovjek ima oči, a ne može da vidi. I to su oni duhovno slijepi, koji razmišljaju o sebi da su oni jako dobri, da su oni jako pametni, da su oni puno bolji od onih koji prose, koji nemaju, koji su siromašni, da su oni dosta zaslužni zbog svog stanja u kom se oni nalaze. Isus kaže, to su duhovno slijepi ljudi. Ako razmišljaš da ti si posebna vrsta na zemlji i ti uvijek moraš imati hranu, ti uvijek moraš imati 3 auta parkirana, ti uvijek moraš imati 3 kuće, ti uvijek moraš imati sve naj, zbog toga što si dobar, želim ti reći, slijep si i ne možeš shvatiti realnost. Ako imaš nešto, imaš ne zbog toga što si sposoban, nego zbog toga što Bog ti je dao milosti da imaš vid, da možeš reagirati, stvarati, kreirati, da hodeš, da se kretaš. Bog ti je dao milosti zbog toga što se nalaziš ne u invalidskoj kolici, nego nalaziš se u situaciji da možeš sam obnašati sve one normalne stvari koje čovjek smatra normalnim i nažalost kojeg čovjek danas ne cijeni. Čovjek danas uopće ne cijeni svoje oči sve dok ih ne izgubi. Čovjek danas ne cijeni svoje zdravlje sve dok ga ne izgubi. Ali kad dođu teške trenutke u životu, čovjek tada postavlja teška pitanja. Zašto je ovaj čovjek slijep? Kome je on zgrešio? Zašto moraju nevini ljudi da proljevaju suze? Zašto toliko patnje i boli u ovom svijetu? Gdje je Bog? Gdje je Bog u svemu tome? Znate, ja nemam odgovor na sva životna pitanja. I ja sam čovjek koji postavljam pitanja kao što ih postavljaš i ti. I zato uvijek otvaram ispred sebe Bibliju, zato što Biblija je jedino mjerodavna i smjerodavna knjiga koja me može usmjeriti i koja mi može dati odgovor na ključna životna pitanja. Da li je Bog posebno kažnjavao tog čovjeka što je bio bolestan, što je bio slijep? Da li znate da bol, sljepoća, muka, patnja može biti isto toliko veliki blagoslov kao što misliš da je prokletstvo? Kada čovjek prolazi kroz nevolje, čovjek postavlja iskrena pitanja, da li postoji Bog? Ali kada čovjek prolazi kroz patnju i nevolju, kad ga boli, shvaća da on nije nedodirljiv. Čovjek koji ga ništa ne boli i koji ne vjeruje u Boga, ponaša se kao gospodar ovoga svijeta. Ali taj isti čovjek, kada se nađe u trenutku da ga nešto boli, da mu liječnik kaže, ne dopada mi se tvoja krvna slika. Kada čovjek dođe u situaciji da kaže, oh, teško mi je, čovjek tada i najjači shvaća da je prolaznik, da je smrtnik i da nitko nije van od Božjeg dodira. Čovjek treba biti zahvalan kada Bog mu da priliku da shvati da neke stvari koje radimo možda su pogrešne, a Bog nas ispravlja s time što nam dopušta da udaramo ili da udarimo glavom u zid pa da se sjetimo gdje smo, šta smo, kud smo. I sada pogledajte ovdje. Kaže nam, opra se, bio je zdrav, kakvo veliko svjedočanstvo. Slijepac, koji je godinama stajao tamo pored hrama, gledao je. Što bi ja sada u svojoj glavi trebao reći sebi? Pa normalno, Isuse, sad bi svi rakopleskali tebi, sada bi te svi slavili.
Sada bi svi trebali znati da ti si zaista Bog. Ali što čitamo ovdje? Prvo čitamo kakav je čovjek. Kažu, prva skupina bili su njegovi susjedi. Gledali su tog prosjaka i rekli su, nije li ovaj onaj što je sjedio i prosio? Jedni rekoše on je, drugi rekoše ne, nije on. Nisu mogli vjerovati da su njegove oči otvorene. Oni ga sada ispitivaju. Bila je subota, kad načini Isus blato i otvorimo oči, opet ga, dakle, upitaše farizeji, kako si progledao? A on im reče, blato mi je stavio na oči, oprak se i sada vidim. Tada rekoše neki od farizeja, nije ovaj čovjek od Boga jer ne svetkuje subotu. A drugi rekoše, kako može čovjek, griješnik, da čini tako velika djela. I sada, ako čitate, molim vas, ako imate nove zavjete, otvorite ih, pročitajte to deveto poglavlje, jer vjerujte da kako ja mogu danas shvatiti ovaj biblijski tekst, isto tako Bog ti je dao sposobnost da i ti izvučeš odavde vrlo bitne lekcije za svoj život. Mi vidimo kako niti susjedi, niti narod ne vidimo ushićenje kod njih da se raduju zbog toga što taj čovjek je progledao. Tu je naš problem. Dok se mi ne uspijemo radovati uspjehu drugome, nikada nećemo biti sretni ljudi. Dok jedna politička stranka ne uspije hvaliti sve one dobre stvari koje čini njihov suparnik, nikada neće biti bogatstvo i blagostanje u državi u kojoj živimo. Sve dok čovjek je spreman proglasiti ono što je dobro zlo, motiviran zbog svojih vlastitih požuda i zbog svoje vlastite koristi, tu ne postoji budućnost. Jer vidite koliko smo mi samo prokleti kao ljudi? Jer vidite da problem koji mi danas galociramo da je uvijek izvana, i taj problem nam stvara uvijek probleme da imamo nekvalitetan život, da to uopće nije istina. Problem je uvijek tu u našem srcu. Umjesto da su se radovali, čovjek koji nikada nije gledao, sada gleda. Čovjek koji nikada nije bio sretan i nije vidio lice svojih roditelja, sada može uživati u svijetu. Ne, oni ulaze i svađaju se s tim čovjekom. Ljudska taština, ljudsko prokletstvo. Pravi vjernik je onaj vjernik koji se raduje kada drugom čovjeku stvari idu na bolje. Ali mi danas ne poznajemo takvog svijeta. Ne poznajemo takvog čovjeka. Mi danas poznajemo čovjek koji je zavidan, čovjek koji je destruktivan i čovjek koji želi biti uvijek u prvom planu. Zato je potrebno bilo da netko drugi dođe s drugog mjesta iz vječnosti, da siđe u ovom svijetu i da pokaže kakav treba biti ovaj zemaljski čovjek. Zato mi danas trebamo slijediti primjer Gospoda Isusa Krista. Kada si se zadnji put radovao uspjehu nekom drugome kao tvom vlastitom uspjehu? Ako ne možeš to učiniti, tada nisi svjestan koliko blagoslova propuštaš u svome životu. Pogledajte, ovi ljudi su htjeli vidjeti ovog prosjaka cijeli život da prosi. Htjeli su ga vidjeti da bude slijep kroz cijeli njegov život. Njegovo mjesto u glavama svećenstva je bilo ovo. On je prosjak, on je slijep i on to treba ostati.
a ja trebam napredovati. Zar nije to filozofija današnjeg čovjeka? Natječemo se s ciljem da možemo mi biti uvijek prvi, a koliko više se ispružamo da budemo prvi, to smo više zadnji i u mizeriji propadamo. Pogledajte sada. Židovi za njega koji je bio slijep su sada pozvali njegove roditelje. U 18. retku i kaže i nisu vjerovali Židovi u njega i pozvali su njegove roditelje i upitali su, sad pitaju njegove roditelje, je li ovo vaš sin za koga vi kažete da se rodio slijep? Kako dakle sada vidi? Odgovoriše im njegovi roditelji. Znamo da je ovo naš sin i da se rodio slijep, a kako sada vidi, ne znamo. Ili tko mu je otvorio oči, ne znamo. Pitajte njega, on je odrastao čovjek, neka sam govori za sebe, to rekoše njegovi roditelji, jer su bili uplašeni, bojali su se Židova, jer su se već među Židovima raširio govor da svatko tko prizna Isusa poput Mesije, da će biti izbačen iz sinagoge. Dovode njegove roditelje. Jer možete prepoznati u tom glasu to razočaranje kod farizeja. Ma kako je samo uspio progledati? Ne vidimo radost. I pitaju roditelji, kaže, je to vaš sin? A oni kažu, da, to je naš sin. Slijep je bio, ali kako gleda, ne znamo. Pitajte njega. Zbog straha. Zbog straha od farizeja. Kada strah zavlada s jednom porodicom, s jednim čovjekom, taj strah ne donosi ništa drugo nego ropstvo. Ne vidimo ushićenja ni kod roditelja. Da su mogli reći, da, vidimo, Isus mu je pomogao. Ja kao roditelj, ti kao roditelj, kad netko pomogne tvom djetetu, ti bi bio sretan i zahvalio bi tom čovjeku. Ali pogledajte sada ovdje taj religiozni aparat koliko je bio snažan i kako je tlačio samo cijelo to društvo i kako je cijelo društvo bilo izmučeno, opterećeno. Da nisu se mogli radovati. Strah je opasna stvar. Ali ovo vam želim reći. Strah može biti veliki problem. A čovjek koji ne poznaje Boga, on se plaši od ovoga, od onoga, od onoga. Ovi ljudi najvjerojatno nisu poznavali Boga, jer da su poznavali Boga, oni bi rekli da, moj Bog je pomogao našem sinu. Ali zbog sebičnosti da njima bude dobro, zbog toga što su znali da im može život postaviti prava mizerija, oni su došli i zanekali su činjenicu da mu je Isus pomogao. Dragi kršćani, vidim jedan veliki problem danas. Vidim problem da mi koji kažemo da poznajemo Boga, plašimo se govoriti istinu. Jer smo u strahu da ne bi netko tko živi neistinu, kad mu mi kažemo istinu, da ne bi ga povredili, a on ima zemaljsku moć da nas povredi. Dragi prijatelji, ako mi poznajemo Boga, mi smo dužni da govorimo istinu. I kad se ljudi uvrede i kad se ljudi nađu povređeni, jer mi ne govorimo istinu s ciljem da možemo nekog unakaziti. Mi govorimo istinu s ciljem da nekome možemo pomoći. I zato trebamo biti odvažni. Isus je rekao, živjet ćete u svijetu poput ovce među vukovima. Živjet ćete u svijetu gdje ćete biti često puta
nepravedno optuženi. Na kraju krajeva vidimo mnoge kršćane koji su bili i ubijeni zbog evanđelja. Ali ako poznajemo Gospoda Isusa Krista kao svoga spasitelja, mi nikada nećemo zanijekati istinu. A istina je ovo. Država propada kada je narod religiozan i kada narod ne poznaje Boga, nego poznaje samo crkvene religiozne rituale. Oblači odijelo religije, a u duši je vuk koji nema radost da se raduje kad drugome ide nešto na dobro. Sa druge strane, imamo jedna druga grupa koje nisu religiozni ljudi, koji zagovaraju da su agnostici, koji zagovaraju da su komunisti, koji zagovaraju da su ateisti. I njima trebamo poslati poruku da i njima mi želimo nešto što je najbolje. I oni trebaju spasenje i spasitelja i da oni se nalaze na krivome putu. Ali neko će reći, nemojmo govoriti o tome, pa on će se uvrijediti. Da vam dam jedan primjer. Što misliš kada se probudiš ujutro u 3 sata i pogledaš kroz prozor i vidiš kuća od tvog susjeda je u plamenu? Budiš ženu i kaže, ženo, ne bih htio sad, vidim kuća od susjeda je u plamenu, znam da mu djeca spavaju, znam da on spava, ali ako idem sad da mu kažem da mu kuća gori, možda ću ga uvrijediti. Naljutit će mi se. Pa rano je, kako ću ga sad buditi? Pogledajte, kad tako razmišljamo, neko će reći, pa to je ludo, normalno da ću otići, probudit ću ga, jer on umire. I zato u duhovnom smislu je isto tako. Ako vjerujemo da imamo istinu i da sledimo Isusa Krista, moramo jasno progovoriti. A govor treba biti nedvosmislen. Da, da, ne, ne. Ovaj čovjek sada, koji je progledao, opet ga dovode kod njega. Opet ga dovode kod farizeja. Jer možete vidjeti kako tog čovjeka vuku od jedno na drugo mjesto. A narod mu ne dopušta da se raduje. Sad ga dovode kod susjedi, susjedi ga maltretiraju. Sad ga dovode kod farizeja, farizeji ga maltretiraju. Sad ga dovode njegove roditelje, vidi kako njegovi roditelji su isplašeni. Čovjek nema mogućnost da se raduje. I opet ga postavljaju pred sudom. Bez razloga. Bez ikakvog razloga. Ljudska taština, ljudsko prokleto srce koje ne poznaje Boga objavljuje se ovdje. Da bi zaštitili svoju zaradu, spremni smo pljunuti drugoga. Farizeji, da bi zaštitili svoju zaradu, bili su spremni ubiti tog čovjeka. Vjerujte mi. I na kraju, bili su spremni ubiti Isusa. Danas za novac lako čovjek je spreman ubiti drugog čovjeka. I s druge strane kažemo, joj, rešili smo se probleme. Ma nisi se rešio problema. Zaboravio si na Boga koji vidi sve. Zaboravio si na sudca pred kojim ćeš jednog dana stati? Da li znaš da ćeš jednog dana stati pred sudom i nećeš imati pravo na odvjetnika? Jer sudac koji će suditi, sudit će po pravdi. Zato danas sredi svoj život. Ako si ukrao, vrati. Ako si povredio nekoga, traži oproštenje. Ako si ponosan, bahat i pohlepan, okani se toga. Sve prolazi, sve odlazi. Pogledaj što Isus čini. Otvara oči slijepom čovjeku. Mnogo je danas slijepih, ali nažalost, mnogi slijepci danas vode mnoge narode i to u propast. Isus kaže, teško onom čovjeku koji sledi slijepca. Ali nažalost, u Evropi
Nekada kršćanska Evropa, danas paganska Evropa. Danas narod je vođen od slijepaca. Ne možeš mi reći da netko vidi situaciju kada zagovara abortus, kada zagovara rat, kada zagovara mržnju, kada se ne raduje uspjehu drugom čovjeku. Ne možeš reći da taj čovjek vidi. On vidi samo sebe i nikog drugoga. Ta dozvaše opet čovjeka kod sebe koji je bio slijep. Podaj Bogu slavu. Mi znamo da je ovaj čovjek grešnik. A on im odgovori, ja ne znam je li grešnik on, ali ovo znam, bio sam slijep, ali sada vidim. Koliko Isus njima daje mogućnost da ga prepoznaju kao Boga, toliko oni idu u suprotnom smjeru Isusa, proglašavaju ga grešnikom, nevaljicom. Čovjek koji je došao da uništi tradiciju, da uništi sustav, lašcem. Ne znam kakva li imena nisu mu dali. U svijetu u kome živimo, realnost je ovo. Uvijek će biti oni koji će biti kontra istine. I nažalost, njihov broj je uvijek većina. Ljudi ne žele slediti istinu. Ljudi ponovo i ponovo, ću reći, traže, raduju se podsvjesno kad ih netko laže. Jer da li je netko uspio prije toga otvoriti oči slijepome? Nitko. Da li su oni mogli vidjeti, farizeji, da karakter Isusa Krista je karakter jednog blagog, dobrog čovjeka? Da li su oni čitali sveta pisma? Čitali su ih. Da li su oni mogli shvatiti da je on Mesija? Mogli su. Zašto nisu htjeli? Zato što su branili svoje zemaljske sujetne interese. I zbog toga su rekli, on je grešnik. Prijatelji, ali što je Isus napravio? Isus je činio dobra djela. Odgovorim. Upitaše ga, što ti je taj Isus učinio? Kako ti je otvorio oči? Odgovori on, već sam vam kazao i niste htjeli čuti. Zar opet želite da čujete? Da ne želite i vi da postanete njegovi učenici? Tad ga stadoše vređati. Govorili su mu, ti budi njegov učenik, a mi smo Mojsijevi učenici. Što su oni ovom čovjeku učinili? Kaže pisac, počeli su ga vređati. A to je bila krema društva. To su bili intelektualci. To su bili politička elita i religiozna elita. Jedino što čovjek zna učiniti kada čovjek ne poznaje Boga, čovjek zna vređati drugog čovjeka. Kako je danas naše društvo? Ja kad vidim naše političare, osim što se znaju vređati, ništa drugo ne znaju. Ne znaju se radovati kad netko je od drugog tabora napravio nešto za ljude u državi. Nego odmah pljujemo na to. I to se događa ne samo sada u ovih 4 godine, nego i proteklih 4 godine. Otkad svijet postoji, tako čovjek se ponaša. Ali mi kažemo da smo kršćanski narod, pa mi bi to trebali promijeniti, zar ne? Ali kako može biti kršćanski narod koji ne čita Bibliju? Kako može biti kršćanski narod koji ne sledi Krista? Kako može biti kršćanski narod koji na svakom mjestu psuje Boga?
I izgovaramo se, kažu ljudi, to mi je govorna mana, to mi je slabost. Ma nemoj. Slabost je da psuješ svoga tvorca. Jedan je gospodin sjeo pored jednog velikog Božjeg čovjeka i taj je gospodin cijelo vrijeme psovao majku, oca, Boga. I taj Božji čovjek je tom čovjeku rekao, koliko te, gospodine, želim te pitati, koliko te plaćaju da psuješ? A on je rekao, ne, nikome ništa ne plaća, ja to činim besplatno. Kaže, joj, jadan si ti čovjek. Da psuješ najmilije i to činiš besplatno, vrlo jeftino. Vrlo jeftino prodajemo sebe. Vrlo jeftino prodajemo sebe, svoju čast, svoje dostojanstvo, svoju osobnost, samo da bi zadržili ono prokleto, raspadljivo blago na ovoj kugli zemaljskoj. Kažu oni, mi znamo, Mojsije je naš učitelj, mi smo njegovi učenici. Odgovori im onaj čovjek. Kaže, čudno je ovo. Da vi ne znate odakle dolazi Isus, a on mi je otvorio oči. A znamo da Bog ne sluša grešnika, neko tko poštuje Boga i vrši njegovu volju, onoga Bog oslišava. Od kada je svijeta, nije se čulo za takvo čudo da je tko otvorio oči rođenom slijepcu. Kad on ne bi bio od Boga, ne bi mogao ništa činiti takvo. Odgovoriše mu, u gresima si se rodio sav i ti da nas učiš i izbaciše ga. Jer možete vidjeti sada kako oni su povređeni. Jer ovaj je prosjek bio puno mudriji od njih. Oni kažu, mi smo Mojsijevi učenici, a ovaj ne znamo otkud je došao. A on kaže, čujte, to je interesantno. Vi ne znate od kuda je on došao, a on je otvorio moje oči. Kad ste čuli da Bog oslišava molitvu nekom grešniku? I što kada nemaju argumente, oni idu vređati čovjeka. Rodio si se u grijehu, ti si grešnik, ti ćeš nas učiti. Čovjek koji poznaje Boga je spreman učiti od drugoga, pa makar bio svjestan da drugi nije toliko intelektualno razvijen kao što je on. Ali kada čovjek poznaje Boga, on zna da može naučiti od svakoga ponešto. Jedan od najboljih svećenika i propovjednika evanđelja je jedan katolički svećenik kojeg ja osobito cijenim. Henry Newman. Sa 32 godine je postao profesor na Harvard. Predavao je na Yale. Vrlo veliki um i čovjek koji je ljubio Boga. Umro je 96. godine u svojoj 65. godini života. Henry Nauman kaže ovako, jednog dana kada je otišao u Leningrad, gledao je sliku od Rembrandta, Isus koji je ispričao priču o izgubljenom sinu, otac koji u naručju ima svoga sina. Vratio se nakon toga, došao je na svoje radno mjesto, dao je otkaz na Harvard i otišao je u Kanadi da se brine za mentalno zaostalu i hendikepiranu djecu. I Henry Nauman kaže, kada sam otišao tamo, moja diploma ništa nije značila za tu djecu, ali sam toliko toga naučio od njih. Jedan od najvećih umova 20. stoljeća mogao je reći, naučio sam jako puno od te djece koje su bila zarobljena u posteljama. Dragi prijatelju, tu leži naš problem što ne želimo učiti i mislimo da smo prepametni. Bibliju proglašavamo zastarjelo, a kada izgubimo argumente i svjesni smo
da smo u krivo, ponašamo se poput ovih svećenika, vređamo drugoga koji nam govori istinu da nam pomogne. Nemamo se mogućnost suprotstaviti, ali zato ga mogu izvređati, zato ga mogu poput Neron i ubiti. Ali kakve koristi? Možeš ubiti tijelo, dušu ne možeš ubiti. Jednog dana onoga koga si ubio i ti koji si ubojica staćete pred Bogom. I tada Bog će suditi. Postoji mjesto, zove se pakao, večna muka. Zato Bog danas ti želi oprostiti. Što god da si počinio, koji grijeh da si počinio, Bog ti želi otvoriti oči da gledaš, da On ti nudi oproštenje, želi izbrisati tvoju prošlost, bez razlika kakva je prljava tvoja prošlost, nema grijeh koji Bog ne može oprostiti. Ali to podrazumljeva nešto drugo. Kad ti oprosti, moraš nastaviti živjeti sasvim drugačijim životom, a to je životom, Gospode, želim biti tvoje dijete, ja se ne stidim, nek svi znaju da ja tebe sledim. Jer se ne stidim od onoga koji mi je toliko dobrote učinio, da je za mene na križu Golgote stao i dao mi oproštenje. Kaže, čuo je Isus da su ga izbacili. Što su učinili sa tim prosjakom? Izbacili su ga. Nisu htjeli s njim razgovarati. Nisu mogli podnijeti uspjeh da je netko radostan. Dok naši saborski zastupnici ne nauče podnijeti uspjeh drugome i hvaliti uspjeh drugome, budućnost na ovom svetu ne postoji za malene ljude. Maleni ljudi moraju shvatiti ovo. Uvijek će biti jedna grupa koja će htjeti vladati i proglašavati se dobrim, a da ja budem dobar moram nekoga unakaziti da ga proglasim da je nedobar. A ko je nedobar? Znate tko je nedobar? Nedobar je onaj koji krade ovu državu jer kaže vrećicom unosi 500 kuna robe kroz granicu da prihrani svoju jadnu djecu doma. A ja mogu slobodno kamion prevesti da me nitko ne vidi. Ali ko je problem? Problem je ovaj siromah. A što je sa onim koji krade 1, 2, 3, 4, 5? Za njega kažemo, on se snašao u životu. On je uspio u životu. I on je uvijek gospodin. Pa čak i ako ga zatvore u zatvoru, on će uvijek biti gospodin. Zašto? Jer kaže, uspio je. Ma šta smo uspjeli? Ma gdje smo uspjeli? Ma kog lažemo? Lažemo sebe? Nemojte zaboraviti. Danas postavljamo sigurnosne sustave, kamere, da se snimi sve, da možemo znati što se događa. Bog je još davno uspostavio svoj sigurnosni sustav i snima bukvalno sve. Jednog dana Bog će pravedno suditi. Malenog čovjeka kažnjavamo, izbacili su ga. Ali pogledajte što je Isus učinio. Čuo je to Isus da su ga izbacili i kad ga nađe upita ga, vjeruješ li ti u sina čovječega? On odgovori, tko je gospodine? Da vjerujem u njega? Isus mu odgovori, vidio si ga. Onaj koji govori sad s tobom, on je. A on reče, vjerujem gospodine. I baci se pred njega ničice. Isus nastavi, ja dođoh na sud, na ovaj svijet, da vide koji ne vide, a koji vide da postanu slijepi. To su čuli neki od farizeja koji su bili s njim i upitali su ga, jesmo li mi slepi? Isus im odgovori, kad biste bili slijepi, ne biste imali grijeha. A sad vidite, vidimo, zato vaš grijeh ostaje. A sad velite, vidimo, zato vaš grijeh ostaje. Ovog su čovjeka odbacili, ali Isus ga nije odbacio. Želim te ohrabriti, ako su te ljudi odbacili, Bog te nikada nije odbacio.
Pa bez razlike što drugi misle o tebi. Čovjek nije milostiv, Bog je milostiv. Ali i oni ljudi koji su prihvatili Boga kao svoga spasitelja, oni isto tako su milostivi, jer Bog živi u njima, jer živi Bog u tebi, jer si milostiv prema drugim ljudima. Pogledajte, ovi veliki svećenici nisu imali nikakvu milost i dolaze, razgovaraju sa Isusom. Jesmo i mi slepi? A Isus kaže, slijepi ste. Koliko je on direktan? Koliko je otvoren? Zašto je to rekao tako otvoreno? Jer im je htio pomoći. Ajmo napraviti jedan zaključak. Vidimo u 9. poglavlju, Isus kaže, vidio je čovjeka. Čovjeka koji ima problem i koji treba pomoć, a on je bio rješenje za njega. Ako si u problemu, Isus je tvoje rješenje. Možda su ti duhovno oči zatvorene, Bog ti ih može otvoriti ako tražiš da se dotakne do tebe. On te može kompletno promijeniti u novom čovjeku koji će biti radostan u svijetu patnje, nevolje. Čovjek koji će se naučiti radovat uspjehu drugim ljudima. U ovom tekstu vidimo i jednu drugu realnost, ljudsku mizeriju, ljudsko siromaštvo, kako moćnici su spremni uvijek držati čovjeka u problemu i ne dozvoliti mu da izađe iz problema samo da bi opravdali svoje stanje u kojem se oni nalaze. I zato su rekli, Isus ne može biti spasitelj. Ti kojih si progledao si u subotu. Zašto baš u subotu? Toliko godine si se slijep, baš u subotu da se krši subota. O, tako razmišljamo kada se radi o drugome, a o sebi tražimo lijek i u subotu, i u nedjelju, i u petak, i svaki dan. Zato, prijatelji, ajde otvorite svoje Biblije i čitajte ih. Razmišljajte. Da li ovo što smo danas govorili je istina? Ali želim da ova Hrvatska bude Hrvatska u kome ćemo se svi radovati kad drugima život ide na bolje. A to je i Božja radost, da tvoj život krene na bolje. A da krene na bolje, možeš pozvati Krista u svoj život i tražiti oproštenje i obnovu. Zato recimo, dragi Isuse, otvaram svoje srce, uđi u moj život, kajem se za svoje grijehe, želim biti tvoje dijete. Svete, to molim nebeski Oče, u imenu Isusa Krista, po Duhu Svetome. Amen. Tri prijatelji, došli smo do kraja današnje biblijske emisije, ali svaka nedjelja 19 sati u hotelu Waldinger u Osijeku proučavamo Sveto pismo. Nedjelja 19 sati u Osijeku, u Waldingeru. Možete doći da zajedno proučavamo knjigu nad knjigama, jer Bog ljubi čovjeka. Svojim riječima, doviđenje.